Я живим свой сам. Sport, smijeh, zabava, pjesma i ples. Zagorska rivijera ovog je vikenda odzvanjala jer održavali su se 11. sportski susreti Političke akademije. Svoja sportska umijeća u 18 sportskih disciplina pokazao je rekordan broj HNS-ovih članova iz svih županijskih organizacija, oko 2500. I to pokazuje koliko smo dobri, koliko smo pristojni, koliko smo narodni i koliko smo dobro organizirani i ne treba tu tradiciju ni po koju cijenu ostaviti sa strane, da pače još je jače potencirati. I oni sad tu dolaze i upoznaju, razmijenjuju iskustva sa svojim kolegama iz Dubrovnika, Vukovara, Čakovca, Pule, Rijeke, iz cijele Hrvatske. A koliko je to bitno, vidite i sami, ova pozitivna energija, radost koja je u ovom šatoru na samom početku, a sigurno bude tako i do kraja, daje nam zapravo i ova brojnost koja je u Tuheljskim Toplicama ove godine najviše članova naše stranke na ovim sportskim susretima, daje nam zapravo ono kad mi svi znamo, a to je da smo jaki. Susreti su započeli pozdravnim govorima dužnosnika, a nakon otvorenja tereni su se u sekundi pretvorili u košnice. Natjecanje je počelo, navijalo se srcem, glasnice su se trošile, a natjecateljski fair i korektan duh osjećao se posvuda. Pa jedna je pozitivna energija inače u nas, kad se bavimo politikom i rješavamo probleme građana, baš ono projektno. To je ono ključno, da se družimo, da razmijenimo iskustva, da odigramo susrete, da pobijedimo. To je jedinstvena manifestacija koju jedna stranka ima. Ovdje se uvijek događaju vrlo važne stvari za stranku. Naravno, najvažnija je ta komponenta zajedništva, pripadnosti, upoznavanja, razgovora. Svaku stranku, svaki sustav i društvo u cjelini čine ljudi. Kad ljudi su opušteni, kad se oni druže, međusobno upoznavaju, onda je i taj sustav kvalitetniji, baš kao i naša stranka. 11. susret Političke akademije ove godine, najviše ljudi do sada, što znači da postoji volja, energija, entuzijazam i jako mi je drago zbog toga i mislim da ćemo nakon ovih sportskih susreta biti još bolji, još kvalitetniji sa još više zajedništva. U sklopu susreta podijeljene su priznanja najboljim vijećnicima županijskih organizacija HNS-a, priznanje najboljem nastavniku Političke akademije, priznanje za najbolju županijsku organizaciju u provođenju seminara akademije na terenu, priznanje za najboljeg predavača Političke akademije, posebno priznanje za uspješnu suradnju u okviru studija akademije i Međunarodnog edukacijskog centra i na kraju dodjela priznanja polaznicima studija Političke akademije i Međunarodnog edukacijskog centra pod nazivom Upravljanje u institucijama države. Održane su i sjednice Regionalnog saveza ženske inicijative Mladih HNS-a te samog vrha stranke, sjednice predsjedništva i središnjeg odbora, čija su glavna tema bili predstojeći izvanredni parlamentarni izbori. Družimo se i skupljamo energiju za naš rad, za organizaciju stranke, ali evo ove godine se poklopilo da u stvari izgleda da odavde krećemo sa kampanjom. Odavde poručujemo da Hrvatska narodna stranka može ići sama u izbore i da može osvojiti određeni broj mandata. A to vidimo sa ovih više od 2000 ljudi koji su ovdje, koji za sebe imaju svaki po minimum 50 birača. To znači da 100.000 birača stoji iza Hrvatske narodne stranke, jer Hrvatska narodna stranka ima dobar i kvalitetan program. Ono što je stabilno, stabilno je da su susreti, stabilna je narandžasta boja, stabilno je jedinstvo, stabilno je veselje i stabilno je druženje koje je. A ove godine je jedna specifična situacija. Dakle, specifična situacija, uobičajeno su ti susreti prije ljetne stanke, prije odmora, onda nas na jesen čeka tako malo više uzbuđenja. A ovo je situacija kad idemo u jedno vruće političko ljeto. Ovi susreti su važni zbog toga da zaista pokažu tu snagu HNS-a i oni će pokazati snagu HNS-a. Neizmjerno veliki značaj prvenstveno, znači radi se negdje u polovici godine, homogenizacija članstva, tu je prilika da se praktički svi članovi iz cijelog područja Hrvatske nanovo vidimo ukoliko nije bilo prilike za prije. To je jedna stvar. Druga stvar, i sjednica središnjeg odbora i sjednica predsjedništva, a prije svega u 9. mjesecu nas očekuju izboru, tako da je ovi susreti su više nego važni. Akademijini susreti definitivno su potpunu kulminaciju doživjeli potezanjem konopa na glavnom poligonu ispred pozornice, gdje su i održana finalna natjecanja, te su podijeljeni pehari najboljim ekipama i natjecateljima. Ove godine preko 2000 ljudi
pokazuje ne samo da rastemo, pokazuje da smo dobra ekipa, da se volimo družiti, da volimo biti zajedno, da se ne idemo međusobno na živce, da ne kopamo pretjerano rupe jedni drugima, nego da želimo jedni drugima uspjeh. I to je možda najvažnije u ovim susretima. Podsjetimo, prvi susreti održani su 2. srpnja 2006. u Topovskom, nakon čega su se 4 puta proveli na Bjelolasici, 2 puta u Svetom Martinu na Muri i 4 puta u Tuhelju. Gdje god budu iduće godine, nestrpljivo im se veselimo.